Neću se više kandidirati za predsjednika SDP-a Primorsko-goranske županije, rekao je danas Zlatko Komadina, koji je tu funkciju obnašao 21 godinu i punu podršku dao stranačkom kolegi Vojku Brautu. Mislim da je došlo vrijeme definitivno da novi mladi ljudi preuzmu upravljanje strankom, i ne samo strankom, nego i županijom i gradovima i općinama županije. Moja misija je negdje pri kraju. Moj zadatak je bio dobiti ove izbore, zadržati svjetonazor građana ovoga kraja u lijevom smjeru i mislim da sam to uspio. Diplomirani pravnik, aktualni zamjenik župana Primorsko-goranske županije, 38-godišnji Vojko Braut, član je SDP-a od 2004. godine. Bio je županijski i gradski vijećnik. Smatram da u svakom slučaju sa svojim stranačkim stažem i sa dužnostima koje sam obnašao i sa iskustvom iz privatnog sektora u kojem sam radio, u svakom slučaju i više nego zadovoljavam kriterije da preuzmem vođenje ove, pa mogu reći, najveće po broju članova, a i najznačajnije županijske organizacije SDP-a. Kriza na nacionalnoj razini u SDP-u koja je eskalirala prelijeva se i na Primorsko-goransku županiju. Sigurno utječe na razinu povjerenja građana prema SDP-u, što nam je zapravo najbitnija stvar u cijelom našem političkom habitusu, a isto tako utječe i na motivaciju naših članova da sudjeluju u radu stranke i da se bore za stranku. Kriza ipak nije utjecala na odlazak ljudi iz SDP-a, dodaje Braut. Za sada nema napuštanja članstva u redovima članova stranke u Primorsko-goranskoj županiji, ili bar ja nisam sa tim upoznat. Koliko ja znam, a u konstantnoj sam komunikaciji sa našim predsjednicima i članovima na terenu, za sada još nitko nije izašao, niti očekujem da će to netko učiniti. Osim što prepušta upravljanje strankom mlađem kolegi, na pitanje hoće li odraditi mandat župana Primorsko-goranske županije do kraja, Zlatko Komadina odgovara. Pa vjerovatno da, ali nije isključeno i nešto drugo, zavisno od proteka vremena.